gradu Labinu dostavljena je odluka Ministarstva znanosti i obrazovanja o sufinanciranju projekta Rast 3. Odnosno, gradu kao nositelju projekta odobrena su bespovratna sredstva u iznosu od 100.000 eura, 70,30% financiranja rada potrebnih pomoćnika u nastavi za školsku godinu 2023-2024. Radi se o projektu kojim se osiguravaju sredstva za pomoćnike u nastavi za koje je grad Labin već tijekom kolovoza proveo javni natječaj za zapošljavanje pomoćnika bez obzira na očekivano sufinanciranje putem spomenutog javnog poziva. Ono što treba reći je to da bi grad Labin financirao rad ovih 20 pomoćnika i bez da smo ostvarili ova bespovratna sredstva, međutim dobiti maksimalnih 100.000 eura znači da ćemo zapravo taj isti iznos utrošiti na neke druge potrebe naših sugrađana. Tako su za ovu godinu zaposleni pomoćnici u nastavi njih čak 12 za dvije labinske osnovne škole te centar Liče Faraguna, a očekuje se skoro zapošljavanje još jedne osobe. A osim toga i u dječjim vrtićima financiramo pomoćnike za svako dijete koje mu je potreban kada to procijeni naš edukacijski rehabilitator bez da čekamo kraj dugogodišnjeg procesa procjene u drugim ustanovama. I na taj način olakšavamo samom djetetu u potrebi, odgojiteljima, odnosno u školi učiteljima, te svojoj ostaloj djeci u skupini ili razredu. Benefiti su veliki i grad Labin je potrebu za asistentima svrstao u sam vrh prioriteta unutar naših politika za djecu i mlade. Poslovi pomoćnika u nastavi su pomoć u komunikaciji i socijalnoj uključenosti, pomoć u kretanju, pomoć pri uzimanju hrane i pića, pomoć u obavljanju higijenskih potreba, pomoć u obavljanju školskih aktivnosti i zadataka, suradnja s učiteljima te vršnjacima učenika u razredu, te poslovi specifični za funkcioniranje pojedinih učenika ili skupine učenika. Za kraj treba istaknuti kako je zadnjeg tjedna u kolovozu provedena i edukacija za pomoćnike u nastavi od strane grada Labina i Pučkog otvorenog učilišta Labin, koje su provele Sanja Pajić i Gordana Pajca Grbin, magistrice rehabilitacijske edukacije.